Znači, mi kad pričamo o promjenama, mi trebamo znati da sve ono što smo živjeli do tuda nas je dovelo do poteškoća, do problema. Uh-huh. I ako mi želimo promjenu, mi trebamo biti spremni na to da puno toga odbacimo. Kroz to odbacivanje dajemo priliku da prihvatimo nova znanja, nova učenja. I ono što uvijek ističem, da svo potrebno znanje je u nama.